Hello. Zdravo. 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 How are you? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Very well. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Welcome to Paris. Dobrodošli u Pariz. Dobro došli u Pariz. Dobrodošli u Pariz. Can I help you? Mogu li vam pomoći? Mogu li vam pomoći? Mogu li vam pomoći? I have a reservation. Imam rezervaciju. Imam rezervaciju. Imam rezervaciju. May I have your name? Vaše ime, molim. Vaše ime, molim. Vaše ime, molim. I forgot my name. Zaboravio sam svoje ime. Zaboravio sam svoje ime. Zaboravio sam svoje ime. Do you have a room free? Imate li slobodnu sobu? Imate li slobodnu sobu? Imate li slobodnu sobu? Yes, I have a single room free. Da, imam jednu sobu slobodnu. Da, imam jednu sobu slobodnu. Da, imam jednu sobu slobodnu. I will take it. Uzet ću je. Uzet ću je. Uzet ću je. Here is the key. Evo ključa. Evo ključa. Evo ključa. What floor is the room on? Na kojem katu je soba? Na kojem katu je soba? Na kojem katu je soba? The fifth floor. Peti kat. Peti kat. Peti kat. Is there an elevator? Postoji li dizalo? Postoji li dizalo? Postoji li dizalo? Yes, just behind you. Da. Odmah iza vas. Da. Odmah iza vas. Da. Odmah iza vas. How far is the beach? Koliko je daleko plaža? Koliko je daleko plaža? Koliko je daleko plaža? 5 minutes walk. 5 minuta hoda. 5 minuta hoda. 5 minuta hoda. How do I get there? Kako da dođem do tamo?
kako da dođem do tamo? Kako da dođem do tamo? Go through those doors. Prođite kroz ona vrata. Prođite kroz ona vrata. Prođite kroz ona vrata. How much does it cost? Koliko to košta? Koliko to košta? Koliko to košta? 50 euros. 50 eura. 50 eura. 50 eura. That is too expensive. To je preskupo. To je preskupo. To je preskupo. I have a cheaper one. Imam jeftinije. Imam jeftinije. Imam jeftinije. The sand is hot. Pijesak je vruć. Pijesak je vruć. Pijesak je vruć. It burns my feet. Peče me za stopala. Peče me za stopala. Peče me za stopala. Let's run. Trčimo. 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 Ouch. Ajoj. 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 Hello. Zdravo. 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 Hello, my name is Thomas. Zdravo, moje ime je Thomas. Zdravo, moje ime je Thomas. Zdravo, moje ime je Thomas. I'm pleased to meet you. Drago mi je što sam vas upoznao. Drago mi je što sam vas upoznao. Drago mi je što sam vas upoznao. The pleasure is mine. Meni je drago. Meni je drago. Meni je drago. That was a great day. To je bio sjajan dan. To je bio sjajan dan. To je bio sjajan dan. I really enjoyed it. Stvarno sam uživao. Stvarno sam uživao. Stvarno sam uživao. Tomorrow will be fun. Sutra će biti zabavno. Sutra će biti zabavno. Sutra će biti zabavno. Let's go to sleep. Hajdemo spavati. Hajdemo spavati. Hajdemo spavati. It is raining. Pada kiša. Pada kiša. Pada kiša.
When will it stop? Kada će prestati? Kada će prestati? Kada će prestati? This afternoon. Ovo poslijepodne. Ovo poslijepodne. Ovo poslijepodne. Let's have a nap. Odrijemajmo. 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 I love the rain. Volim kišu. Volim kišu. Volim kišu. I love you. Volim te. Volim te. Volim te. I love you too. I ja tebe volim. I ja tebe volim. I ja tebe volim. Will you marry me? Hoćeš li se udati za mene? Hoćeš li se udati za mene? Hoćeš li se udati za mene? Let's go out to dinner. Izađimo na večeru. Izađimo na večeru. Izađimo na večeru. Where? Gdje? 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 To a restaurant. U restoran. U restoran. U restoran. Which restaurant? Koji restoran? Koji restoran? Koji restoran? You're funny. Smiješan si. Smiješan si. Smiješan si. You're sweet. Sladak si. Sladak si. Sladak si. Let's have a drink. Hajdemo na piće. Hajdemo na piće. Hajdemo na piće. With pleasure. Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. It is very warm. Vrlo je toplo. Vrlo je toplo. Vrlo je toplo. Would you like to swim? Želiš li plivati? Želiš li plivati? Želiš li plivati? Now let's sit in the shade. Ne, sjednimo u hlad. Ne, sjednimo u hlad. Ne, sjednimo u hlad. Good idea. Dobra ideja. Dobra ideja. Dobra ideja. This restaurant is busy. U ovom restoranu je mnogo ljudi. U ovom restoranu je mnogo ljudi. U ovom restoranu je mnogo ljudi. We must wait for a table. Moramo čekati stol. Moramo čekati stol. Moramo čekati stol. It won't be long.
Neće trebati dugo. Neće trebati dugo. Neće trebati dugo. I hope not. Nadam se da ne. Nadam se da ne. Nadam se da ne. What would you like to eat? Što biste željeli pojesti? Što biste željeli pojesti? Što biste željeli pojesti? A pizza. Picu. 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 What kind of pizza? Kakvu picu? Kakvu picu? Kakvu picu? With vegetables. S povrćem. S povrćem. S povrćem. I would like to rent a car. Želio bih unajmiti automobil. Želio bih unajmiti automobil. Želio bih unajmiti automobil. Small or large? Mali ili veliki? Mali ili veliki? Mali ili veliki? Small, please. Mali, molim. Mali, molim. Mali, molim. For how much time? Na koliko dugo? Na koliko dugo? Na koliko dugo? What time is breakfast? U koje vrijeme je doručak? U koje vrijeme je doručak? U koje vrijeme je doručak? From 8 to 10. Od 8 do 10. Od 8 do 10. Od 8 do 10. Where is breakfast served? Gdje se poslužuje doručak? Gdje se poslužuje doručak? Gdje se poslužuje doručak? First door on your left. Prva vrata sa lijeve strane. Prva vrata s lijeve strane. Prva vrata s lijeve strane. What time do you close? Do kada radite? Do kada radite? Do kada radite? 10 o'clock. Do 10 sati. Do 10 sati. Do 10 sati. That is late. To je kasno. To je kasno. To je kasno. It is perfect. Savršeno je. Savršeno je. Savršeno je. We will come here again. Doći ćemo opet ovdje. Doći ćemo opet ovdje. Doći ćemo opet ovdje. I hope so. Nadam se. Nadam se. Nadam se. It was delicious. Bilo je ukusno. Bilo je ukusno.
Bilo je ukusno. Dessert was delicious. Desert je bio ukusan. Desert je bio ukusan. Desert je bio ukusan. Do you have the key? Imaš li ključ? Imaš li ključ? Imaš li ključ? It is in my pocket. U mom džepu je. U mom džepu je. U mom džepu je. I thought we lost it. Mislio sam da smo ga izgubili. Mislio sam da smo ga izgubili. Mislio sam da smo ga izgubili. It is safe. Sigurno je. Sigurno je. Sigurno je. Drive faster. Vozi brže. Vozi brže. Vozi brže. No, that is dangerous. Ne, to je opasno. Ne, to je opasno. Ne, to je opasno. We will miss our train. Propustit ćemo vlak. Propustit ćemo vlak. Propustit ćemo vlak. We will not be late. Nećemo kasniti. Nećemo kasniti. Nećemo kasniti. Please slow down. Molim te uspori. Molim te uspori. Molim te uspori. I don't feel good. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro. We are almost there. Gotovo smo stigli. Gotovo smo stigli. Gotovo smo stigli. I'm going to be sick. Povraćat ću. Povraćat ću. Povraćat ću. I'm hungry. Gladan sam. Gladan sam. Gladan sam. I'm thirsty. Žedan sam. Žedan sam. Žedan sam. Let's stop and eat. Stanimo i pojedimo nešto. Stanimo i pojedimo nešto. Stanimo i pojedimo nešto. In a half hour. Za pola sata. Za pola sata. Za pola sata. How much does it cost? Koliko to košta? Koliko to košta? Koliko to košta? 50 euros. 50 eura. 50 eura. 50 eura. I will take two, please. Uzet ću dva, molim. Uzet ću dva, molim. Uzet ću dva, molim. That will be 100 euros. To je 100 eura. To je 100 eura. To je 100 eura.
Where should we go? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Let's go south. Idemo na jug. Idemo na jug. Idemo na jug. Shall we take the train? Hoćemo li ići vlakom? Hoćemo li ići vlakom? Hoćemo li ići vlakom? No, let us rent a car. Ne, unajmimo automobil. Ne, unajmimo automobil. Ne, unajmimo automobil. How beautiful. Kako lijepo. Kako lijepo. Kako lijepo. Like you. Kao ti. Kao ti. Kao ti. You flatter me. Laskaš mi. Laskaš mi. Laskaš mi. I enjoy it. Uživam u tome. Uživam u tome. Uživam u tome. Let's take a boat ride. Povezimo se brodom. Povezimo se brodom. Povezimo se brodom. There is one at noon. Jedan polazi u podne. Jedan polazi u podne. Jedan polazi u podne. I will buy the tickets. Kupit ću ulaznice. Kupit ću ulaznice. Kupit ću ulaznice. I will buy lunch. Kupit ću ručak. Kupit ću ručak. Kupit ću ručak. The water is so blue. Voda je tako plava. Voda je tako plava. Voda je tako plava. The sky is blue. Nebo je plavo. Nebo je plavo. Nebo je plavo. Everything is blue. Sve je plavo. Sve je plavo. Sve je plavo. And salty. I slano. I slano. I slano. Let's stay here forever. Ostanimo ovdje zauvijek. Ostanimo ovdje zauvijek. Ostanimo ovdje zauvijek. I wish I could stay. Volio bih da mogu ostati. Volio bih da mogu ostati. Volio bih da mogu ostati. Must you leave? Moraš li otići? Moraš li otići? Moraš li otići? I leave in one week. Odlazim za jedan tjedan. Odlazim za jedan tjedan. Odlazim za jedan tjedan. I will see you in 6 months. Vidimo se za 6 mjeseci.
Vidimo se za 6 mjeseci. Vidimo se za 6 mjeseci. That is too long. To je predugo. To je predugo. To je predugo. I will see you in 6 weeks. Vidimo se za 6 tjedana. Vidimo se za 6 tjedana. Vidimo se za 6 tjedana. That is better. To je bolje. To je bolje. To je bolje. I have sand in my shoes. U cipelama mi je pijesak. U cipelama mi je pijesak. U cipelama mi je pijesak. Empty them. Istresi ih. Istresi ih. Istresi ih. I already did. Već jesam. Već jesam. Već jesam. Wash your shoes. Operi cipele. Operi cipele. Operi cipele. I need new clothes. Trebam novu odjeću. Trebam novu odjeću. Trebam novu odjeću. Why? Zašto? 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 These are too warm. Ova je pretopla. Ova je pretopla. Ova je pretopla. They look pretty. Izgleda lijepo. Izgleda lijepo. Izgleda lijepo. Would you like dessert? Želite li desert? Želite li desert? Želite li desert? Just the bill, please. Samo račun, molim. Samo račun, molim. Samo račun, molim. You can pay at a counter. Možete platiti na šalteru. Možete platiti na šalteru. Možete platiti na šalteru. Thank you. Hvala. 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 Where is the bathroom? Gdje je kupaonica? Gdje je kupaonica? Gdje je kupaonica? Over there. Ondje. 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 Down the stairs. Niz stube. Niz stube. Niz stube. And around the corner. Iza ugla. I iza ugla.
I iza ugla. Good morning. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. How are you? Kako ste? Kako ste? Kako ste? Fine, thank you. Dobro, hvala. Dobro, hvala. Dobro, hvala. Do you want breakfast? Želite li doručak? Želite li doručak? Želite li doručak? What would you like to eat? Što želite pojesti? Što želite pojesti? Što želite pojesti? Eggs. Jaja. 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 What would you like to drink? Što želite popiti? Što želite popiti? Što želite popiti? Orange juice. Sok od naranče. Sok od naranče. Sok od naranče. What time is it? Koliko je sati? Koliko je sati? Koliko je sati? Almost lunch time. Gotovo vrijeme ručka. Gotovo vrijeme ručka. Gotovo vrijeme ručka. Good. Dobro. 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 Are you hungry? Jesi li gladan? Jesi li gladan? Jesi li gladan? You are a nice person. Ti si dobra osoba. Ti si dobra osoba. Ti si dobra osoba. Thank you. Hvala. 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 You are also a nice person. Ti si također dobra osoba. Ti si također dobra osoba. Ti si također dobra osoba. We are a nice couple. Mi smo lijep par. Mi smo lijep par. Mi smo lijep par. Next year will be better. Sljedeća će godina biti bolja. Sljedeća će godina biti bolja. Sljedeća će godina biti bolja. I hope so. Nadam se. Nadam se. Nadam se. Have faith. Imaj vjere. Imaj vjere. Imaj vjere. I will be brave. Bit ću hrabar. Bit ću hrabar. Bit ću hrabar. Do you know the way? Znaš li put? Znaš li put? Znaš li put? I remember the way. Sjećam se puta. Sjećam se puta. Sjećam se puta. You have a good memory. Dobro pamtiš. Dobro pamtiš. Dobro pamtiš. I have a big brain. Imam veliki mozak. Imam veliki mozak. Imam veliki mozak. What a nice day. Kakav lijep dan.
Kakav lijep dan. Kakav lijep dan. I agree. Slažem se. Slažem se. Slažem se. Shall we go for a walk? Hoćemo li u šetnju? Hoćemo li u šetnju? Hoćemo li u šetnju? It is a good day for a walk. Dobar je dan za šetnju. Dobar je dan za šetnju. Dobar je dan za šetnju. What is that thing? Što je ono? Što je ono? Što je ono? That is a car. To je automobil. To je automobil. To je automobil. It looks like a boat. Izgleda kao brod. Izgleda kao brod. Izgleda kao brod. It is a strange boat. To je čudan brod. To je čudan brod. To je čudan brod. What kind of man are you? Kakav si ti čovjek? Kakav si ti čovjek? Kakav si ti čovjek? I am a foolish man. Ja sam budalast čovjek. Ja sam budalast čovjek. Ja sam budalast čovjek. What kind of man will you be? Kakav ćeš ti biti čovjek? Kakav ćeš ti biti čovjek? Kakav ćeš ti biti čovjek? I will be an older man. Bit ću stariji čovjek. Bit ću stariji čovjek. Bit ću stariji čovjek. The world is changing. Svijet se mijenja. Svijet se mijenja. Svijet se mijenja. Everything changes. Sve se mijenja. Sve se mijenja. Sve se mijenja. I do not change. Ja se ne mijenjam. Ja se ne mijenjam. Ja se ne mijenjam. I can see that. To vidim. To vidim. To vidim. Life is beautiful. Život je lijep. Život je lijep. Život je lijep. Life is too short. Život je prekratak. Život je prekratak. Život je prekratak. I wish it were longer. Volio bih da je dulji. Volio bih da je dulji. Volio bih da je dulji. Sleep less. Spavaj manje. Spavaj manje. Spavaj manje. Take my hand. Uzmi me za ruku. Uzmi me za ruku. Uzmi me za ruku. I'm scared. Bojim se. Bojim se. Bojim se. Hold my hand. Primi me za ruku. Primi me za ruku. Primi me za ruku. I feel better now.
Osjećam se bolje sada. Osjećam se bolje sada. Osjećam se bolje sada. I like this part. Sviđa mi se ovaj dio. Sviđa mi se ovaj dio. Sviđa mi se ovaj dio. Yes, it is the best part. Da, to je najbolji dio. Da, to je najbolji dio. Da, to je najbolji dio. It's so exciting. Tako je uzbudljivo. Tako je uzbudljivo. Tako je uzbudljivo. Hold my hand. Primi me za ruku. Primi me za ruku. Primi me za ruku. I want another child. Želim još jedno dijete. Želim još jedno dijete. Želim još jedno dijete. You have three. Imaš troje. Imaš troje. Imaš troje. I want more. Želim više. Želim više. Želim više. Three is enough. Troje je dovoljno. Troje je dovoljno. Troje je dovoljno. My eyes hurt. Bole me oči. Bole me oči. Bole me oči. The sun is strong. Sunce je jako. Sunce je jako. Sunce je jako. It is a salt. Sol je kriva. Sol je kriva. Sol je kriva. Wash your eyes. Isperi oči. Isperi oči. Isperi oči. Look at that woman. Pogledaj onu ženu. Pogledaj onu ženu. Pogledaj onu ženu. Which one? Koju? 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 She's walking in the street. Hoda po ulici. Hoda po ulici. Hoda po ulici. Help her. Pomozi joj. Pomozi joj. Pomozi joj. Can you find a place? Možeš li naći mjesto? Možeš li naći mjesto? Možeš li naći mjesto? I'm looking. Tražim. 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 There is one. Eno jednog. Eno jednog. Eno jednog. Good work. Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. It will take 1 week. Treba će jedan tjedan. Trebat će jedan tjedan. Trebat će jedan tjedan. That is too long. To je predugo. To je predugo. To je predugo. It is the best I can do. To je najbolje što mogu učiniti. To je najbolje što mogu učiniti. To je najbolje što mogu učiniti. I will go somewhere else. Ja ću otići negdje drugdje.
Ja ću otići negdje drugdje. Ja ću otići negdje drugdje. What is your point? Što želiš reći? Što želiš reći? Što želiš reći? There is too much government. Previše je upravljanja. Previše je upravljanja. Previše je upravljanja. You are interesting. Zanimljiv si. Zanimljiv si. Zanimljiv si. Here is my phone number. Evo mog broja telefona. Evo mog broja telefona. Evo mog broja telefona. What a large group. Kakva velika skupina. Kakva velika skupina. Kakva velika skupina. That is a problem. To je problem. To je problem. To je problem. There are too many people. Previše je ljudi. Previše je ljudi. Previše je ljudi. Let's go somewhere else. Idemo negdje drugdje. Idemo negdje drugdje. Idemo negdje drugdje. This is good beer. Ovo je dobro pivo. Ovo je dobro pivo. Ovo je dobro pivo. Let's have some more. Popijmo još malo. Popijmo još malo. Popijmo još malo. Do you have enough money? Imaš li dovoljno novca? Imaš li dovoljno novca? Imaš li dovoljno novca? I will use my credit card. Koristit ću svoju kreditnu karticu. Koristit ću svoju kreditnu karticu. Koristit ću svoju kreditnu karticu. What did she say? Što je rekla? Što je rekla? Što je rekla? The shop opens at 2:00. Trgovina se otvara u 2 sata. Trgovina se otvara u 2 sata. Trgovina se otvara u 2 sata. We will wait. Pričekat ćemo. Pričekat ćemo. Pričekat ćemo. We won't wait long. Nećemo dugo čekati. Nećemo dugo čekati. Nećemo dugo čekati. Where should we go? Kamo da idemo? Kamo da idemo? Kamo da idemo? We need to take the bus. Moramo ići autobusom. Moramo ići autobusom. Moramo ići autobusom. There is a map. Postoji karta. Postoji karta. Postoji karta. Can you see our town? Vidiš li naš grad? Vidiš li naš grad? Vidiš li naš grad? When will you come? Kada ćeš doći? Kada ćeš doći?
Kada ćeš doći? I will check the schedule. Provjerit ću raspored. Provjerit ću raspored. Provjerit ću raspored. Will you drive? Hoćeš li voziti? Hoćeš li voziti? Hoćeš li voziti? Maybe. Možda. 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 Can you find a taxi? Možeš li pronaći taksi? Možeš li pronaći taksi? Možeš li pronaći taksi? I cannot see one. Ne vidim ni jedan. Ne vidim ni jedan. Ne vidim ni jedan. Let's ask someone. Pitajmo nekoga. Pitajmo nekoga. Pitajmo nekoga. There is too much work. To je previše gnjavaže. To je previše gnjavaže. To je previše gnjavaže. I'm tired. Umoran sam. Umoran sam. Umoran sam. It was a long day. Bio je dug dan. Bio je dug dan. Bio je dug dan. I want to sleep. Želim spavati. Želim spavati. Želim spavati. You will sleep soon. Uskoro ćeš spavati. Uskoro ćeš spavati. Uskoro ćeš spavati. Can you call me tomorrow? Možeš li me nazvati sutra? Možeš li me nazvati sutra? Možeš li me nazvati sutra? Of course. Naravno. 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 I look forward to hearing from you. Radujem se tvom pozivu. Radujem se tvom pozivu. Radujem se tvom pozivu. I look forward to calling you. Radujem se što ću te nazvati. Radujem se što ću te nazvati. Radujem se što ću te nazvati. I bought a new car. Kupio sam novi automobil. Kupio sam novi automobil. Kupio sam novi automobil. Is it your first? Je li ti to prvi? Je li ti to prvi? Je li ti to prvi? I hope it will be my last. Nadam se da će to biti moj posljednji. Nadam se da će to biti moj posljednji. Nadam se da će to biti moj posljednji. It will last a long time. Potrajat će dugo. Potrajat će dugo. Potrajat će dugo. She is a great singer. Ona je odlična pjevačica. Ona je odlična pjevačica. Ona je odlična pjevačica. I was bored.
Bilo mi je dosadno. Bilo mi je dosadno. Bilo mi je dosadno. I wish I could sing. Da bar ja znam pjevati. Da bar ja znam pjevati. Da bar ja znam pjevati. I wish we were home. Da smo bar kod kuće. Da smo bar kod kuće. Da smo bar kod kuće. I own a business. Imam firmu. Imam firmu. Imam firmu. Good for you. Bravo ti. Bravo ti. Bravo ti. It is not big. Nije velika. Nije velika. Nije velika. Small is best. Najbolje je kada je mala. Najbolje je kada je mala. Najbolje je kada je mala. Go the other way. Pođi drugim putem. Pođi drugim putem. Pođi drugim putem. On the old road. Starom cestom. Starom cestom. Starom cestom. Turn right at a sign. Skreni desno kod znaka. Skreni desno kod znaka. Skreni desno kod znaka. At a big tree. Kod velikog stabla. Kod velikog stabla. Kod velikog stabla. That mountain is high. Ta je planina visoka. Ta je planina visoka. Ta je planina visoka. It is very big. Vrlo je velika. Vrlo je velika. Vrlo je velika. It is different where I live. Drugačije je tamo gdje ja živim. Drugačije je tamo gdje ja živim. Drugačije je tamo gdje ja živim. The mountains are small. Planine su male. Planine su male. Planine su male. I ate a large meal. Pojeo sam velik obrok. Pojeo sam velik obrok. Pojeo sam velik obrok. What will you do next? Što ćeš učiniti sljedeće? Što ćeš učiniti sljedeće? Što ćeš učiniti sljedeće? I will go to sleep. Ići ću spavati. Ići ću spavati. Ići ću spavati. I will stay awake. Ostat ću budan. Ostat ću budan. Ostat ću budan. This wine is very young. Ovo vino je vrlo mlado. Ovo vino je vrlo mlado. Ovo vino je vrlo mlado. It is from a famous winery. Iz poznate je vinarije. Iz poznate je vinarije. Iz poznate je vinarije.
I have a few bottles. Imam nekoliko boca. Imam nekoliko boca. Imam nekoliko boca. Let's drink them all. Popimo ih sve. Popimo ih sve. Popimo ih sve. You cannot drink in public. Ne možeš piti u javnosti. Ne možeš piti u javnosti. Ne možeš piti u javnosti. Is it illegal? Je li to protuzakonito? Je li to protuzakonito? Je li to protuzakonito? Yes, the police will come. Da, policija će doći. Da, policija će doći. Da, policija će doći. That is unfortunate. To je nezgodno. To je nezgodno. To je nezgodno. Can you open the door? Možeš li otvoriti vrata? Možeš li otvoriti vrata? Možeš li otvoriti vrata? It is too heavy. Preteška su. Preteška su. Preteška su. Let me help you. Daj da ti pomognem. Daj da ti pomognem. Daj da ti pomognem. You're very kind. Vrlo si ljubazan. Vrlo si ljubazan. Vrlo si ljubazan. Do you have fresh milk? Imaš li svježe mlijeko? Imaš li svježe mlijeko? Imaš li svježe mlijeko? Would you like some? Želiš li malo? Želiš li malo? Želiš li malo? Yes, please. Da, molim. Da, molim. Da, molim. Here you are. Izvoli. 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 Are you free? Jesi li slobodan? Jesi li slobodan? Jesi li slobodan? Where can I take you? Kamo da vas odvezem? Kamo da vas odvezem? Kamo da vas odvezem? To the airport, please. Do zračne luke, molim. Do zračne luke, molim. Do zračne luke, molim. Right away, sir. Odmah, gospodine. Odmah, gospodine. Odmah, gospodine. Would you like to come with me? Želiš li ići sa mnom? Želiš li ići sa mnom? Želiš li ići sa mnom? I cannot come with you. Ne mogu poći s tobom. Ne mogu poći s tobom. Ne mogu poći s tobom. Perhaps tomorrow. Možda sutra. Možda sutra. Možda sutra. Please call me tomorrow. Molim te, nazovi me sutra.
Molim te, nazovi me sutra. Molim te, nazovi me sutra. Where are you from? Odakle si? Odakle si? Odakle si? I'm from Canada. Ja sam iz Kanade. Ja sam iz Kanade. Ja sam iz Kanade. That is a nice country. To je lijepa zemlja. To je lijepa zemlja. To je lijepa zemlja. Your country is nicer. Tvoja zemlja je ljepša. Tvoja zemlja je ljepša. Tvoja zemlja je ljepša. Where are you from? Odakle si? Odakle si? Odakle si? I'm from Austria. Ja sam iz Austrije. Ja sam iz Austrije. Ja sam iz Austrije. How old are you? Koliko si star? Koliko si star? Koliko si star? I'm 25 years old. Imam 25 godina. Imam 25 godina. Imam 25 godina. This chair is comfortable. Ovaj stolac je udoban. Ovaj stolac je udoban. Ovaj stolac je udoban. Are you falling asleep? Spavaš? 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 I will fall asleep quickly. Brzo ću zaspati. Brzo ću zaspati. Brzo ću zaspati. Let's go to bed. Hajdemo u krevet. Hajdemo u krevet. Hajdemo u krevet. Please follow me. Molim slijedi me. Molim slijedi me. Molim slijedi me. Is it far? Je li daleko? Je li daleko? Je li daleko? 1 kilometer. 1 kilometar. 1 kilometar. 1 kilometar. We will be there soon. Uskoro ćemo stići. Uskoro ćemo stići. Uskoro ćemo stići. We are in a rush. Mi smo u žurbi. Mi smo u žurbi. Mi smo u žurbi. We are disorganized. Mi smo neorganizirani. Mi smo neorganizirani. Mi smo neorganizirani. We should plan better. Trebamo bolje planirati. Trebamo bolje planirati. Trebamo bolje planirati. Next time. Sljedeći put. Sljedeći put. Sljedeći put. That car is fast. Taj automobil je brz.
Taj automobil je brz. Taj automobil je brz. That is a race car. To je trkači automobil. To je trkači automobil. To je trkači automobil. I like the color. Sviđa mi se boja. Sviđa mi se boja. Sviđa mi se boja. I like the speed. Sviđa mi se brzina. Sviđa mi se brzina. Sviđa mi se brzina. Where is it? Gdje je? Gdje je? Gdje je? It is near the hotel. Nalazi se u blizini hotela. Nalazi se u blizini hotela. Nalazi se u blizini hotela. Will you find it? Hoćeš li ga pronaći? Hoćeš li ga pronaći? Hoćeš li ga pronaći? It will take a few minutes. Trebat će nekoliko minuta. Trebat će nekoliko minuta. Trebat će nekoliko minuta. I forgot the sunscreen lotion. Zaboravio sam losion za sunčanje. Zaboravio sam losion za sunčanje. Zaboravio sam losion za sunčanje. We will get sunburned. Izgorjet ćemo na suncu. Izgorjet ćemo na suncu. Izgorjet ćemo na suncu. We will sit in the shade. Sjedit ćemo u hladu. Sjedit ćemo u hladu. Sjedit ćemo u hladu. The problem is solved. Problem je riješen. Problem je riješen. Problem je riješen. Are you a student? Jesi li student? Jesi li student? Jesi li student? Yes, I study business. Da, studiram poslovanje. Da, studiram poslovanje. Da, studiram poslovanje. That is interesting. To je zanimljivo. To je zanimljivo. To je zanimljivo. I like money. Volim novac. Volim novac. Volim novac. The snow is deep. Snijeg je dubok. Snijeg je dubok. Snijeg je dubok. The sun is shining. Sunce sija. Sunce sija. Sunce sija. Let's go skiing. Idemo na skijanje. Idemo na skijanje. Idemo na skijanje. It will be a great day. Bit će sjajan dan. Bit će sjajan dan. Bit će sjajan dan. I am so happy.
Tako sam sretan. Tako sam sretan. Tako sam sretan. I'm glad you are happy. Drago mi je da si sretan. Drago mi je da si sretan. Drago mi je da si sretan. I'm having a good time. Odlično se provodim. Odlično se provodim. Odlično se provodim. I'm glad you came to visit. Drago mi je što si došao u posjet. Drago mi je što si došao u posjet. Drago mi je što si došao u posjet. Let's leave. Hajdemo odavde. Hajdemo odavde. Hajdemo odavde. I want to stay. Želim ostati. Želim ostati. Želim ostati. I will meet you at home. Nađemo se kod kuće. Nađemo se kod kuće. Nađemo se kod kuće. See you later. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Let's stay. Ostanimo. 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 I want to leave. Želim otići. Želim otići. Želim otići. All right, we'll go. U redu, ići ćemo. U redu, ići ćemo. U redu, ići ćemo. It is very noisy. Vrlo je bučno. Vrlo je bučno. Vrlo je bučno. Let's sit down. Sjedimo. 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 Are you tired? Jesi li umoran? Jesi li umoran? Jesi li umoran? My feet hurt. Bole me noge. Bole me noge. Bole me noge. Let's take a rest. Odmorimo se. Odmorimo se. Odmorimo se. It is very quiet here. Ovdje je vrlo mirno. Ovdje je vrlo mirno. Ovdje je vrlo mirno. I love the country. Volim selo. Volim selo. Volim selo. I like the city more. Više mi se sviđa grad. Više mi se sviđa grad. Više mi se sviđa grad. The city smells bad. Grad zaudara. Grad zaudara. Grad zaudara. The air is cold. Zrak je hladan. Zrak je
Hladan. Zrak je hladan. The wind is strong. Vjetar je jak. Vjetar je jak. Vjetar je jak. The clouds are dark. Oblaci su tamni. Oblaci su tamni. Oblaci su tamni. A storm is coming. Dolazi oluja. Dolazi oluja. Dolazi oluja. Do you like ice cream? Voliš li sladoled? Voliš li sladoled? Voliš li sladoled? I like cake better. Više volim kolače. Više volim kolače. Više volim kolače. Let's have both. Uzmimo oboje. Uzmimo oboje. Uzmimo oboje. That's a great idea. To je odlična ideja. To je odlična ideja. To je odlična ideja. My family is large. Moja obitelj je velika. Moja obitelj je velika. Moja obitelj je velika. Do you have a big house? Imaš li veliku kuću? Imaš li veliku kuću? Imaš li veliku kuću? We have a small house. Imamo malu kuću. Imamo malu kuću. Imamo malu kuću. It must be crowded. Sigurno je gužva. Sigurno je gužva. Sigurno je gužva. Please put your coat in the closet. Molim te da staviš kaput u ormar. Molim te da staviš kaput u ormar. Molim te da staviš kaput u ormar. I cannot open the door. Ne mogu otvoriti vrata. Ne mogu otvoriti vrata. Ne mogu otvoriti vrata. Turn the knob. Okreni kvaku. Okreni kvaku. Okreni kvaku. It is stuck. Zaglavila je. Zaglavila je. Zaglavila je. Their building is old. Ta je zgrada stara. Ta je zgrada stara. Ta je zgrada stara. It is a castle. To je dvorac. To je dvorac. To je dvorac. The walls are thick. Zidovi su debeli. Zidovi su debeli. Zidovi su debeli. It is for defense. To je za obranu. To je za obranu. To je za obranu. Is it safe? Je li siguran? Je li siguran? Je li siguran? It does not look solid.
Ne izgleda čvrsto. Ne izgleda čvrsto. Ne izgleda čvrsto. Let's not walk on it. Nemojmo hodati po tome. Nemojmo hodati po tome. Nemojmo hodati po tome. Are you scared? Jesi li uplašen? Jesi li uplašen? Jesi li uplašen? That dog is mean. Taj pas je zločest. Taj pas je zločest. Taj pas je zločest. It barks much. Mnogo laje. Mnogo laje. Mnogo laje. I wonder if it will bite. Pitam se hoće li ugristi. Pitam se hoće li ugristi. Pitam se hoće li ugristi. I don't want to know. Ne želim znati. Ne želim znati. Ne želim znati. That is great. To je odlično. To je odlično. To je odlično. It is not so good. Nije baš dobro. Nije baš dobro. Nije baš dobro. I think it is fantastic. Mislim da je fantastično. Mislim da je fantastično. Mislim da je fantastično. You have bad taste. Imaš loš ukus. Imaš loš ukus. Imaš loš ukus. My hand is cold. Ruka mi je hladna. Ruka mi je hladna. Ruka mi je hladna. Let me hold it. Daj mi da je primim. Daj mi da je primim. Daj mi da je primim. Now it is warm. Sada je topla. Sada je topla. Sada je topla. I have warm blood. Imam toplu krv. Imam toplu krv. Imam toplu krv. The show is finished. Emisija je gotova. Emisija je gotova. Emisija je gotova. It was short. Bila je kratka. Bila je kratka. Bila je kratka. Let's watch another one. Pogledajmo još jednu. Pogledajmo još jednu. Pogledajmo još jednu. Yes, we have time. Da, imamo vremena. Da, imamo vremena. Da, imamo vremena. I love to laugh. Volim se smijati. Volim se smijati. Volim se smijati. I love to smile. Volim se smiješiti. Volim se smiješiti. Volim se smiješiti.
I will tell you a joke. Reći ću ti šalu. Reći ću ti šalu. Reći ću ti šalu. I'm listening. Slušam. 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 This is the end. Ovo je kraj. Ovo je kraj. Ovo je kraj. It was fun. Bilo je zabavno. Bilo je zabavno. Bilo je zabavno. Thank you for listening. Hvala što ste slušali. Hvala što ste slušali. Hvala što ste slušali. It was my pleasure. Bilo mi je zadovoljstvo. Bilo mi je zadovoljstvo. Bilo mi je zadovoljstvo.